Još jedno ljeto donijelo je u Tomislavgrad novo izdanje općinske nogometne lige. Ždrijeb je 15 prijavljenih ekipa rasporedio u 4 skupine, a mi smo s nekima od njih razgovarali o očekivanjima od ovogodišnjeg izdanja ovog natjecanja. Pa očekivanje u ekipi u selu su uvijek ista, uvijek se puca na prvo mjesto, a sad kakva je egzekucija na terenu, to je uvijek pitanje. Malo je problem nedostatka ljudi, nedostatka igrača, već je opjevani problem u nas u Tomislavgradu skupiti 15 momaka, ne skupiti 15 momaka koji znaju igrati nogomet, ali mi smo se pripremili i nadam se da ćemo biti spremni za prvu utakmicu. Pa velika očekivanja, mladi su dečki, nek se trude, nek pokažu što znaju, mi ćemo ih podržati, ovi stariji, dobro. Nose li se i Dobriće evo, s ovim gorućim, već opjevanim problemom nedostatka igrača? Pa ima u svakoj ekipi to, mi smo bili prije jezera, ne volio bi da smo tako, ali nema veze, sad smo pojeli dva sela i dobro. Od ove godine očekivanja pa imamo mladu ekipu i opet, kažem, naglasak je da igramo, pokušat ćemo što veći rezultat ostvariti. Mlada ekipa, neiskusna, treba će nam vremena, ali možemo se formirati samo ako redovito i godine u godinu sudjelujemo u toj ligi i tako ćemo napredovati kao tim, kao kao mjesna zajednica. Općinska nogometna liga u Tomislavgradu ima dugu tradiciju koja seže u 60. godine prošlog stoljeća. Duvnjacima dobro poznatoga Hajrudina Kozarića, tada nogometaša budućnosti te gimnazijalca, za općinsku nogometnu ligu vežu lijepe uspomene. A moji prvi početci vezani za općinsku nogometnu ligu su još iz mojih gimnazijskih dana, to je bilo davni 68. 69. 70. godine. Na našem području nije bilo nogometnih sudaca. Mi koji smo bili članovi onaj nogometnog kluba Budućnost, sadašnji Tomislav, pomagali smo u prilikom suđenja utakmica, odgravanja tih utakmica koje su igrale. Općinska nogometna liga tada igrala se na našem stadionu ovdje u Tomislavgradu kada je bio izgrađen. Međutim, prije to je se igralo po selima, da tako kažem, mjesnim zajednicama koje su mogli da osiguraju te nogometne terene. To je bilo dolje na Kolu, bilo je na Blažiju, bilo je u, koliko se ja sjećam, još vamo negdje Vedaš ili Letka, ne znam, ne mogu sad tačno sjetiti. Znači, igralo je tu, živjelo se za tu općinsku nogometnu ligu, to je bilo, klub je bio tu Budućnost, ali kad je bila općinska nogometna liga, to je bilo, vatre i svega je bilo, ali dugo sam sudio, ne znam sad koliko godina i koje utakmice, i drago bi bilo da su ekipe me uvijek tražile. Nikad nisam imao nikakvih problema što se tiče općinske nogometne lige, mada tu nisu bili nogometaši koji su školovani nogometaši, da tako kažem, koji su prošli kroz klubove, nego kad se iskupe, dođu na ljeto sa rada, sa koševine, sa ujutru kose, poslije podne igraju utakmice, ali kažem stvarno, nikad nisam imao nikakvih problema što se tiče suđenja općinske nogometne lige. Emocije koje su budili rivalitet, igra, adrenalin i dobra zabava ne krije ni Drago Letica, nekadašnji vratar Tomislava koji je u svojoj karijeri nastupio za čak 3 ekipe na općinskoj nogometnoj ligi. Pa evo, i dan danas pamtim, ja mislim da je to, sad ne mogu točno reći 87. ili 8. godina, ali moj prvi nastup je bio Kovači i Vošanica, tu smo utakmicu dobili, znam da sam na toj prvoj utakmici odbranio penal. Šiti starom košarkašu, kako ono kažu, možda od jednih najboljih košarkaša u Duvnu. To će se pamti cijeli život i ne može nikad zaboraviti. Pa, gledaj, znači prije je bilo pravilo da može igrati jedno selo, kasnije je bio gost igrač. Kada je uveden gost igrač, a mi smo već Kovači su bili kraju, da nismo se mogli prijavljivati, nismo mogli sabrati ekipu, tako da sam pošto Kovača branio, pa mislim jednu ili dvije sezone za Brišnik, pa su onda se prijavili Kovači, pa nisam branio za Kovače, onda opet se nismo prijavili, pa sam branio jedno dvije godine za Crvenice, tako da možda jedan od rijetkih koji igrao za 3 sela. Ima li 25, 45 ili 65 godina, emocija je skoro uvijek ista, a bitno se natjecati i očuvati tradiciju. Pa ne znam, evo na primjer, mi smo kao klub Budućnost imali rivalstvo sa Livnom, sa Troglavom. A ovdje što se tiče općinske nogomet lige, rivalstvo je bilo ovi mjesnih zajednica koje su bile susjedne mjesne zajednice. I tu je bilo Iskre i Varnica, publika je, stadion je uvijek bio, svaki stadion su bili, gdje se god igralo, stadion je bio pun.
Ne znam, mislim, čini mi se da se baš živjelo za to ljeto da dođe da se igra općinska nogometna liga. I bio sam baš pomalo onaj razočaran kad sam bio čuo da se ove godine neće odigrati, da se javilo mali broj ekipa. I onda juče ili prekuće, ne znam, ponovo pročitam da i baš mi je bilo drago. Tu ću dolaziti, gledat, pratiti i tako. To je bilo nakolo dole na Poljani, ja sam prvi počeo to i čak smo bili pri osvajanju prvoga i tu smo i Omerovića, sve ovo je najbolje, 86. godine. Čak sam iz Zagreba dolazio na tu općinu. Iako nisam smio kao igrač Zagreba, ali sam dolazio na otvaranje. Nije bilo ovdje, nego nakolo na Poljani dole. Pa, potičem, porijeklo sam iz sela Sarajlija koja ima stvarno ogromnu tradiciju, među najuspješnijim, ja mislim, selima tu na općinskoj ligi i svake godine inzistiramo na tome da prijavimo svoju ekipu, da se natječemo sve ljude u tom selu i koji igraju i koji ne igraju, veže ta nostalgija i svake godine ponavljam, cilj nam je se prijaviti bez obzira da li imamo kvalitetnu i nekvalitetnu ekipu, da li su to mladi, da li su to iskusni igrači, ali ponavljam, naglasak je uvijek da se ta i to igra, tradicija je velika, znamo, svjesni smo toga, te krize koja je nastala u ovom vremenu i nadamo se da će to iz godine u godinu pokušati se popravljati, jer mislim da nije problem prije općinske lige, prije ove godine nego što je krenula, razmatrala se situacija da li će biti ili da li neće. Smatram osobno da nije problem tu u nedostatku igrača, nego je nastala ta neka vrsta inertnosti ili pasivnosti po pitanju svih sela, svih mjesnih zajednica. Postoje ideje da se igra mali nogomet. Međutim, mislim da to ljudima uopće ne bi stvaralo taj dojam općinske lige i da bi to izgledalo kao sasvim neki drugi, kao neki obični turnir. Ne mogu reći obični turnir, ali mislim da općinska liga ima jednostavno u podsvijesti svakog Dovnjaka svoj veliki udio kad je u pitanju nogomet. Pa, još kao dite, ja pamtim općinske lige koje su igrane na kolu, Omarović i sad ne bi točno znao koja je tu 84. 5. ili 6. godina, mislim da je tu negdje već prišlo se za 86. godine da se prišlo u grad igrati sve na pomoćnim terenima. Gdje je samo četvrt finala i polufinala, finala se igrao na glavnom terenu. To je doživljaj bio za cijelo Duvno, ja mislim, samo taj dolazak naši dice sa biciklim ili traktorima u dogledno vrijeme, krali smo traktore od kuće i dolazili gledati općinske lige. To su posebni doživljaj, posebne priče u kojima nema se šta dodati, neki vrh vrhova, duvanjski i gotovo. Pa ne znam, prva sjećanja su tamo 2007. 8. 9. 2009. kad smo zadnji put osvojili općinsku nogometnu ligu i ne znam, to je bilo jedva čekanje utakmica kad ćete tata Čača povest na utakmicu, čekalo se jedva, pa onda došla i ta dječija općinska liga pa smo svi jedva čekali, pripremali smo se kad ćemo to igrati, ne znam, nekako je to nama u tradiciji, u svemu utkano je u nama i svi jedva čekamo to igrati jer ponos je predstavljati svoje selo. Svi kažemo turniri na jednu stranu jer tamo igraš za nekog sponzora, za bilo šta, ali ipak za selo trčat pa makar ne mogu, opet je neka posebna čar. Ja je pamtim, ajmo reći kao srednjoškolac i tada sam prvi put zaigrao na općinskoj i prvi moj nastup je bio osvajanje općinske lige s Brišnikom kad smo dobili Stepanića u finalu 3-1. Znači toga se moraš sićati jer je to, ajmo reći, općinska liga je uvijek bila pojam. Tako da tada, mislim, kad smo osvojili u finalu, bio je red auta od Dobrišnika i do grada. Tako da je to bilo, ono, morao si zapamtiti, evo. Koja je godina to bila? To je 89. Pa ne znam, sam pristup općinske lige, mislim, razgovaram s tim mladim momcima, mislim da se to doživljava slično u mladosti. Mada je samo puno ljudi, nema, otišlo je, mladost je otišla, to je bilo, mi razgovaramo ovdje uporno u klubu i održavani su sastanci, da li da se priđe na mali nogomet ili kažu ljudi četiri sela nek se igra velika i to je to. Znači, tradiciju treba održati, po meni ja sam zato. Dok možemo, možemo, kad ne mognemo, gasi svjetlo i to je. Eto.
Ovo natjecanje osim seniorske konkurencije ima izdanje i za omladince i veterane, a evo i njihovih očekivanja. Dolazim prije 3 godine i najviše volim Lugat. Za njih uvijek navijam. Zbog čega za njih navijaš? Pa eto, oni su najdraži, ima igrača koji znam i tu. Jesi li vidio kakve su skupine izvučene, kakvi su parovi za početak? Evo, ko je po tvojom mišljenju favorit? Pa ne znam, ja mislim da će možda Stipanči osvojiti, ne znam. I Lug, tu su oni. Pa možda Stipanči i Lug. Oni su jaki, prošle godine isto su u finalu bili. Pa očekujem da će se puno zabaviti i očekujem da ćemo osvojiti u općinsku ligu. I tko sve igra s tobom? Pa sa mnom igraju dečki iz sela, dosta prijatelja iz Njemačke, iz Austrije što dođu i tako. I evo, kako je tvoje mišljenje o cijeloj općinskoj ligi? Evo, je li to vama omladine ovako, je li vam drago doći ovdje pogledati utakmicu i tako dalje? Pa drago je to nam, ali ima dosta ljudi koji igraju samo ono da hoće osvojiti, hoće te pare dobiti, ono neće samo da igraju za zabavu. Ko je po tvojom mišljenju favorit ove godine? Favorit ove godine su Sarajlija, po mene. Zbog čega to misliš? Pa zato što imaju dosta dobrih igrača, imaju i Popu, Ivana Krstanovića, jako dobar igrač, zabio je jako puno golova i mislim da on može Sarajlije ohrabriti i dovesti do osvajanja. Najmlađi s posebnom radošću iščekuju natjecanja zbog druženja i ćevapa. Pa mi gledamo i odabiramo za koga ćemo navijati. Pa navijamo i jedemo ćevapa i sve. Popodne odemo igrati nogometa, zabavljamo se, nakon toga idemo gledati utakmice, jedemo roštilj i tako. Ono što se širom Hercegovine zove Liga mjesnih zajednica, u Tomislavgradu ima svoju inačicu, ali pod drugim nazivom. Kod nas se to pak zove Općinska nogometna liga. Ta općinska liga je kultno natjecanje koje godinama sve nas koji smo u Tomislavgradu odrastali, privlačila i dovlačila na gradski stadion u Tomislavgradu, gdje su se mogle gledati majstorije i ne baš majstorije, onih koji su nastupali na tom, usudim se reći, viteškom natjecanju. Ovo natjecanje je i za prestiž i za nagradu i zbog toga su emocije oko ovog natjecanja zaista duboke i velike. Znači ništa, evo imamo 15 ekipa, 4 grupe po 3 su grupe po 4, jedna je grupa po 3, prolaze dalje 2 ekipe i ide se na 4 finale. Znači pobjednik ide na dole Ligu Hercegovine, završnicu, dole se igra mali nogomet 4+1 koje je nespojivo s ovim, ajmo reći. Tako da mi uvijek, ajmo reći, loše prolazimo dole zbog toga, ali odemo radi nekog, evo, predstavljanja grada, Tomislav grada, ono, ako svi gradovi igraju, zašto mi ne? Što se tiče ovih ostalih pravila općinske nogometne lige, ona su bila od početka, znači da se igra po očevoj liniji. To je malo diskriminirajuće, ali jednostavno takva su pravila i morali smo ih se držati. Poslije smo uveli čak da jedan može kao koji iz drugog sela da bude ono, ako fali neko da evo, jedan. Iako i to nije neki izlaz da se može napraviti. Napravili smo i da se mogu spojiti dva sela susjedna, znači da se mogu spojiti i da se mogu prijaviti. Jednostavno idemo sve, ali mislim da bi trebalo napraviti uskoro, ako ne poslije općinske lige, tako sljedeće godine, početkom godine, napraviti jedan sastanak sa mjesnim zajednicama pa pokušati dogovoriti neki model koji bi doprinio svima, evo, da bude, da svi izjasne svoje mišljenje, da daju svoje mišljenje šta napraviti. Evo. Iako, evo, kažem ti, 15 ekipa na velikom nogometu je, mislim da je to čak dosta dobar broj, jer imate sad u Hercegovini gradove koje imaju po 13, po 10 ekipa, mali, 4+1 se igra. Tako da to ne mora značiti da je, rekao sam malo prije, da to nije samo što nema toliko svita u selu, nego jednostavno se ne igra nogomet.
Natjecanje počinje igranjem utakmica u skupinama iz kojih prolaze po dvije najbolje ekipe u četvrtfinale pa tako redom do finala. Prva utakmica se igra 27. srpnja, a natjecanje tradicionalno završava sredinom kolovoza.